Pa je, mislim, ja bi bio nekorektan, mislim, to demagog, ne, da, apsolutno da. Izjavio to izbornik hrvatske rukometne reprezentacije Lino Červar na konferenciji za medije u Zagrebu na pitanje je li Hrvatska uoči početka kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2020. favorit u skupini sa Srbijom, Švicarskom, Belgijom. Prilikom objave popisa od 28 kandidata za dvoboje sa Švicarcima i Belgijancima. Hrvatska će, podsjećamo, 25. ovog mjeseca u Osijeku ugostiti Švicarce. A u dvoboju drugog kola skupine, nekoliko dana poslije, Červarovi izabranici gostovat će 28. u Belgiji. Dakle, to nam je drugi najvažniji zadatak ove godine nakon Evropskog prvenstva. Htio bih evo medijima odmah naglasiti da to neće biti nimalo laka utakmica. Da od igrača ću tražiti maksimalno zalaganje, jednako kao što je bilo na prvoj utakmici za svjetsko prvenstvo, jer reprezentacija Švicarske pokazala u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo da je protivnik vrijedan zaista poštovanja. Oni su pobijedili viceprvaka svijeta Norvešku, izgubili su prvu utakmicu, dobili su kući 3, mislim da su izgubili 5-6, ali ja sam gledao tu utakmicu, tamo je promašeno puno zicera i zaslužili su mnogo bolji rezultat. Jednako tako ćemo imati drugog protivnika Belgije. Dosta sam ih analizirao, govorim sad o prvom protivniku, a drugom vam kažem da je na dvije kvalifikacije imala velike grdne mrke, muke s njima i reprezentacija Francuske, mislim, za Belgijom. Tako da danas svi igraju rukomet, svi mogu biti nezgodni. Mi smo naravno te dvije utakmice koje nam biru favoriti, ali to ćemo morati pokazati na samim utakmicama. Prolazak na Evropsko prvenstvo 2020. godine izborit će prve dvije momčadi iz svake skupine, te 4 najbolje treće plasirane reprezentacije. Izravan plasman osigurali su domaćini Austrija, Švedska i Norveška, te branitelj naslova Španjolska. A Evropsko prvenstvo će biti prvo na kojem će sudjelovati 24 reprezentacije. Nakon što je Hrvatska osigurala nastup na svjetskom prvenstvu u siječnju 2019. godine, pred našim rukometašima je dakle drugi važan zadatak. Dobro započeti kvalifikacije za Evropsko prvenstvo. Pratimo ga, jako ga pomno pratimo, jer Duvnjak nije bilo ko. To je jedan lider reprezentacije, kapetan reprezentacije. I vrlo bitan je, jer ja ću vam sad reći, nije isto igrati Evropsko prvenstvo s njime bez njega. To vam isto kao da uzmete Karabatićanje Francuskoj. Dojam ostavlja ovih zadnjih tako ohrabrujuće za mene. To su znaci da je njegovo stanje i razgovarali s njim se poboljšava. Za kraj pitali smo velikog trenera Lina Červara, veseli li ga sva ta mladost kojom se okružio, kako u reprezentaciji, tako i u svom klubu, prvom plinarskom društvu Zagreb. Je, jer to je bila moja želja. Ja vam kažem da možda... Što pružaju. Ja mislim da ne bi baš puno trenera uzalo u ekipu gdje ovako ostane bez 7-8 igrača koji su nositelji bili igre u Zagrebu. Mislim da treba dati podršku mladima i dajem, ali ja vjerujem u budućnost rukometa ako mi dajemo i prostora i mladim igračima. Na to inzistiram i drago mi je da i Rukometni klub Zagreb i Savez prihvaća takvu politiku kao našu budućnost i možete biti uvjereni da ćemo mi, ako slijedimo takvu politiku, da ćemo mi opet doći kući sa nečim važnim.